pozdrav svima. Evo me u ovo subotnje jutro, negdje oko 6:30. Ne mogu reći da je potpuna tišina i da ću pokušati da snimim ovaj reel koji pokušavam da snimim već par dana, ali bezuspješno. Prvenstveno zato što mi je tijelo bilo i iscrpljeno, bile su jake vrućine, komarci su napadali. I ako gledamo sa one druge strane, energija jednostavno nije dozvoljavala da odradim taj dio i nije surađivala sa mnom. Tako što možete primijetiti da je današnja tema vezana za energiju. Naravno, svako od nas ima svoje neko mišljenje, stavove i način razmišljanja kada je ova tema u pitanju i to je sasvim ok. Ako vam se sviđa ono što ja objavljujem, pišem na blogovima, pričam, zapratite moj kanal, možda ćemo nekada se družiti na radionicama ili ćemo možda u nekoj budućnosti putovati skupa. Uglavnom, ja ću objasniti pojam energije onako kako sam je ja naučila i kako ju ja razumijem. Kažem, svako ima svoje mišljenje, možete mi ostaviti komentare da vidimo da li se razumijemo, da li imamo isto mišljenje ili ne. Energija je, u stvari mi smo energija i sve je oko nas energija i cijeli univerzum, planeta, Zemlja funkcionira zapravo na energiji, vibraciji ili frekvenciji. Unutar nas, našega tijela, postoji energetski kanali koji se zovu nadis, kroz koju protiče prana, naša životna energija. Postoji 72.000 nadis energetskih kanala, međutim 3 su najvažnije, to su Ida, Pingala i Sušmana, koje na jedan način određuju našu svijest, naše energetsko stanje i naše emocije i tako dalje. Međutim, nećemo se zamarati previše sad sa nadis, ali evo, to je neki mali uvod. Kao što možete nekada čuti da jednostavno vam padne energija ili imate previše energije ili nesvjesno preuzimate tuđu energiju jer niste naučeni da se treba tokom dana i u stvari ne tokom dana, ujutro ili na večer očistiti od bilo koje energije, jer pogotovo ako radite sa grupom ljudi, morate se naučiti kako zaštititi svoju energiju. Znači, u principu sve se svodi na to kako vaša energija funkcionira i kako funkcionira energija svih ostalih ljudi s kojima ste okruženi ili uopćenito u prirodi. Ono što se ja želim bazirati jeste na pozitivnu ili negativnu energiju, mada u suštini ne postoji pozitivna ili negativna energija, postoji samo energija, ali postoji niska i visoka vibracija. Danas želim pričati o niskoj vibraciji, a sutra ćemo nastaviti sa visokom vibracijom. Kako nastaje niska vibracija? Nastaje tako što djeca odrastaju u toksičnim odnosima svojih roditelja. S obzirom da djeca nemaju izgrađeni identitet, kroz svoje vibracije i kroz svoju vlastitu energiju zapravo upijaju sve ono što roditelji odašiljaju u okruženju toga djeteta. Da li je to način razgovora, način pokreta, ton glasa, neka razmišljanja, strahovi, bilo koje, znači, emocije, odnosi bračnih drugova, znači kako se otac ponaša prema majci ili kako se majka ponaša prema ocu. Uglavnom, svaki toksični odnos zapravo je jedna veoma niska frekvencija i u suštini najviše te niske frekvencije se pojavljuju u današnje vrijeme zato što je počelo sve da izlazi van ono što treba da se čisti i što treba da se izliječi. Tako da u suštini to su sve niske vibracije
jer toksični roditelji nesvjesno, vjerovatno su preuzeli obrasce od svojih roditelja, znači nesvjesno utiču na svoga djeteta, jer upravo kao što kažem svojom vibracijom i svojom energijom zapravo kroz nervni sistem programira to sve što roditelji odašiljaju, a pogotovo ako su zaista toliko toksični da kritiziraju to dijete, da nemaju emocionalnu dostupnost, da su hladni, znači da su neemocionalni, da izgovaraju ružne riječi, da li su to i u pitanju neke batine, znači ajmo reći tu kategoriju koja je nevaljala u našem nekom žargonu, zapravo stvara određene karakteristike toga djeteta da ima jako nisko samopouzdanje, da ne zna da se cijeni, da ne zna da se voli, da se boji, kako se kaže, da se boji da će biti ostavljen, da će biti zapostavljen, da neće biti voljen, kontrola, ljubomora, zavist, agonija, bijes. Znači, tokom njegovog dječjeg odrastanja zapravo kroz te programe svojih roditelja nastaju te jedne niske kvalifikacije čovjeka. To ne znači da je taj čovjek loš, nego jednostavno vibrira tom niskom vibracijom, zato što je njegov izgradio to jest memorirao taj program i on to shvata kao nešto što je normalno, a ne nešto što je toksično. Dijete u nekom određenom vremenskom razdoblju, to jest kada postane čovjek, zapravo radi te iste obrasce koje je znači vizualno i energetski naslijedio od svojih roditelja. Da li se takva vibracija može uzdignuti? Naravno da može. U stvari, ako su narcistički manipulatori ili sami narcisti, to su poremećaje ličnosti, za njih, a po onome što psiholozi i psihijatri pričaju, za takve osobe nema pomoći, zato što su oni generalno veliki glumci i jednostavno imaju iskrivljenu sliku o sebi i cjelokupnom svijetu. Ali osobe sa niskom frekvencijom zaista imaju potrebu, to jeste mogu da se izliječe, s time da moraju probuditi svoju svjesnost, spustiti svoj ego, raditi na kontroli, raditi na emocijama, naučiti postavljati granice, naučiti reći ne. I s vremenom, znači to je mukotrpan rad, ali ima velikog značaja da se može uspjeti. Ono što želim također napomenuti kada je u pitanju niska frekvencija jeste da ako ste u grupi takvih ljudi, jer takvi se ljudi zaista lijepe jedni za druge, ako se nalazite u grupi takvih ljudi, vi ćete jednostavno nesvjesno da postanete kao i oni, zato što je niska vibracija zaista jedna teška vibracija i počet ćete da razmišljate kao oni, počet ćete da pričate kao oni, počet ćete da radite sve kao oni, počet ćete da se bojite svega i svačega, počet ćete da ne znate da donosite svoje neke životne odluke, ne znate više što želite u životu i ono što imate nije vam dovoljno, zato što niska vibracija gradi jedan veliki ego i ego je naravno ego straha, ego kontrole, tako da postajete dio te jedne cjeline, htjeli vi to ili ne. U suštini osobe niskih vibracija zapravo biraju partnere koji su na jedan način na visokoj vibraciji ili empate, zato što ako gledamo sa neke karmičke strane, zato što moraju jedna i druga strana da nauče lekcije. Ako gledamo ovako sa energetske strane, jeste zato što osobama
niske vibracije, to jeste koji dolazi iz toksičnih odnosa svojih roditelja, zapravo trebaju nekoga koji ima visoku vibraciju, jer je to energetska hrana. Tako da širok je pojam pričanja vezano za energiju, ali evo u nekim kratkim crtama zapravo šta je energija i kako možete prepoznati obrasce niske vibracije i možda imate nekoga u sklopu svog okruženja da možete možda dati neki savjet da se može pomoći, da se može izgraditi u bolju, kvalitetniju osobu. Naravno da treba jako puno truda i treba jako puno odricanja, ali jednostavno mora se probuditi svjesnost da dolazi iz takvih toksičnih odnosa svojih roditelja i da njihovi roditelji nisu krivi za takav jedan odgoj svoje djece, zato što je to generacijski naslijeđeno, nego jednostavno cijelim srcem oprostiti tim roditeljima, oprostiti sebi i krenuti početkom rada na sebi, na svome buđenju, znači na kontroli i tako dalje, da sad ne ponavljam konstantno. Evo, to je tema na današnji dan vezana za energiju, za nisku vibraciju. Sutra ćemo nastaviti sa visokom vibracijom, onda ćemo imati temu plan svoje duše i tako ćemo dalje nastavljati, ovisno kako mi budu dani i kako moja energija bude surađivala da mogu snimati kratka videa. To je još jedna napomena, onako brzinski. Znači ja prošle godine kada sam otvorila YouTube kanal, znači ja sam svakodnevno snimala videa kako bi ispričala ljudima kroz ono što sam ja sve prošla, što sam naučila, kako bi možda nekome drugome pomogla. Jednostavno sam raspršila toliko svoju energiju da sam opet doživjela taj burnout. To vam je to kada ne slušamo svoje, znači tijelo, svoj i kada ne raspoznajemo energiju sopstvenog tijela. Znači nama po energiji možete otprilike znati kako vaš organizam, kako vaše tijelo funkcionira, kako vaš i po tome možete recimo ili da ne radite ništa, znači da vas boli briga, znači sjedit ću danas čitav dan i neću ništa raditi, ili ćete biti super hiperaktivni. Znači ovisno kako vaša energija funkcionira, naravno svaka energija mora biti u nekom balansu i treba biti posložena. Tako da evo, da ne kompliciram više, idem da pijem kavu. Kao i uvijek šaljem vam puno pozitivne energije, pozitivne vibracije i zaista ono što si sami u svome životu poželite. I vidimo se sutra sa novim rilom, pozitivna vibracija. Do tada ostanite mi predivni, nasmijani, voljeni i širite svjetlost.